sono ho contenuto Radi. Dobro. Narode, Hrvatice i Hrvati, evo ispred gradskog poglavarstva grada Zagreba, prosvjed majke odgojiteljice, znači prvi napad Tomislava Tomaševića je na majke odgojiteljice, znači ide na djecu, na majke koje imaju od 3-4 više djece, oni hoće ukinuti njihova prava potpisana ugovorima, ali to njega ništa ne brine, neće se javiti, šuti i početkom sljedećeg mjeseca to će staviti na gradsku skupštinu da se i to ta odluka i donese.